Srdačan pozdrav svima koji nas pratite širom sveta. Ovo je Srbija na vezi. Moje ime je Tanja Adamović. O brojnim aktivnostima srpskih zajednica širom sveta govorit ćemo tokom ove emisije, a počinjemo vestima iz Amerike. Predstavnici 4 opštine iz Srbije, kao i Ministarstvo zaštite životne sredine, posetili su američki grad Milvoki. Cilj posete je bio da saznaju više o iskustvima ovog grada sa preradom otpadnih voda kako bi nešto od toga primenili i u svojim sredinama. Izveštava Aleksandar Žikić. Predstavnici 4 opštine iz Srbije i Ministarstva zaštite životne sredine imaju intenzivnu sednicu u Milvokiju gdje posećuju razna postrojenja za preradu otpadnih voda, ali prisustvuju i ručkovima i radnim seminarima kao što je ovaj u organizaciji ovdašnjeg Rotary kluba gdje su održali i predavanje o Srbiji. Oni su inače došli u SAD na poziv američke ambasade u Beogradu u okviru programa Open World. Mogu da kažem da su utisci veoma dobri. Oduševljen sam dosadašnjim pristupom koji imaju prema tretmanu voda, kako čiste, tako i otpadne vode, načinu na koji vrše prečišćavanje vode. Ovdje u Milvokiju postoji jedna situacija koja je identična nama. U okolini Varoši nalazi se 3 veštačka jezera koje predstavljaju najveći rezervoar pitke vode za Srbiju. Isto kao što su ovdje u okolini Milvokija 5 velikih jezera. Ono što nam je prioritet je da vidimo te neke tehnologije i ta neka rješenja koja su oni primenili da sačuvaju te rezervoare. Sve opštine su u procesu pripreme izrade tehničke dokumentacije za postrojenje za preradu otpadnih voda. Ministarstvo je odobrilo projekat, tako da se nadamo da će do kraja godine, odnosno početkom naredne, da završimo sa projektom dokumentaciju kako bi već 2020. krenuli i u izgradnji postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Razmenili smo mnoga korisna iskustva iz raznih oblasti, kako samog finansiranja projekata, tako tehnologije i samog funkcionisanja njihovog sistema. Malo je reći da smo oduševljeni. Organizacija koja nam je domaćina ovdje zaista se potrudila da nam daje jedan sveobuhvatan program koji će meni i ostalim delegatima omogućiti da saznamo što više o upravljanju generalno otpadnim vodama kao i o zaštiti voda, s obzirom da je Milvoki jedan od gradova koji se trudi praktično da postane svetski broj 1 što se tiče prerade otpadnih voda i upravljanja vodama generalno. Tokom boravka u Sjedinjenim Državama gosti iz Srbije imaće susret i sa gradonačelnikom Milvokija Tomom Beretom, koji inače na toj funkciji od 2004. godine. Specijalno za RTS iz Milvokija Aleksandar Žikić. Koristim priliku da čestitam kolegi Aleksandru Žigiću 10-godišnjicu radija Avala i 9 godina od početka emitovanja televizijske emisije Srpska razglednica iz Amerike. A u prostorijama Hrama Vaskrsenja Hristovog u Beču prošle nedelje svečano je obeležen početak nove školske godine Prosvjetine škole srpskog jezika. Događaj je pratio kolega Miroslav Karlica. Ovogodišnji početak nove školske godine Prosvjetine škole srpskog jezika u Beču svečano je otvoren u okviru manifestacije Dani Srbije i Srpske u Austriji u organizaciji Zajednice srpskih klubova u Beču i u saradnji sa ambasadom Srbije i privrednim predstavništvom Republike Srpske u Austriji. Svečanom početku školske godine najviše su se radovali upravo oni najmlađi polaznici, pre svega zbog ponovnog druženja i zabave, ali i naravno učenja maternjeg srpskog jezika i ćirilice, kao i srpske istorije i kulture. Meni je dosta važno zato što sam u ovoj školi srpskog jezika naučila da pišem ćirilicu. Šta ti se najviše dopada u školi osim devojčica? Učenje. Učimo baš fino, lepo da čitamo ćirilicu, da pišemo. Meni je bitno da naučim moj jezik, moju kulturu, odakle su mi mama i tata, baba i deda. Dedi žaba sa manali, skoro kvanj, čarkoga sunca, štitam se zaklena. Ja radim ovdje već 3 godine, znači ovo je 4. godina i imamo 3 odeljenja. Znači u svakoj crkvi postoji učionica koju su nam oni dali da koristimo za nastavu srpskog jezika i ove godine otvaramo čak još jedno novo odeljenje, tako da su iskustva jako lepa, svake godine imamo sve više i više dece. Projekat je krenuo 2013. godine, 2012. i 2013. kao pilot projekat, a zadnjih 6 godina je projekat koji traje iz godine u godinu i koji iz godine u godinu raste. Trenutno imamo 12 pedagoga u bazičnim razredima škole, u maloj pričaonici koja je predškolska pripremna godina, u likovnom razredu i u malom horu. Ističući da je prosvetina škola ovde u Beču od izuzetnog značaja, predstavnica Ministarstva prosvete i kulture Republike Srpske uručila je poklon knjige na ćirilici za školsku biblioteku. Pokušali smo da tu lektiru prilagodimo uzrastu djece, a kako nam je rečeno da su to djeca od 1. do 4. razreda osnovne škole, tako da se u ovim knjigama koje smo mi danas donijeli mogu naći štiva koja su zaista za svu djecu jako korisna, zanimljiva i ono što je jako važno predviđena nastavnim planom i programom u Republici Srpskoj. Meni je zaista zadovoljstvo što sam danas prisustvovao ovoj svečanosti povodom početka školske godine, jer je to prilika da i uživo vidimo kakva je atmosfera, kakva je radost, ushićenje ove dece koje polaze u školu i zaista je bilo uživanje prisustvovati ovakvom događaju. Prosvetina škola srpskog jezika je otvorena ne samo za srpsku decu, sva deca koja žele da nauče srpski jezik su dobrodošla. Kao što je i počela, svečanost otvaranja početka nove školske godine završena je prigodnim programom Malog dečijeg hora prosvete. Tako je bilo u Beču, a povodom obeležavanja 800 godina autokefalnosti Srpske pravoslavne crkve i 50 godina Srpske crkvene opštine u Berlinu. U tom gradu je 4. oktobra održana svečana akademija. Učestvovali su horovi obe berlinske crkve, Sveti Stefan Dečanski i Serafim, i učesnici obe škole na srpskom jeziku i brojni umetnici iz Srbije. Izveštava Branislav Đorđević. Ja sam došao pre 30 godina, došao sam 89. upravo kad je padao Berlinski zid i evo i meni 30 godina već u Berlinu, a našoj crkvi došli 50 godina i ja se radujem da smo u tom vremenu, evo u tih 30 godina stekli već 2 svoja hrama, imamo 2 svoja hora, imamo 2 škole, imamo dakle razvijen crkveni život i Bogu hvala puno toga je napredovalo. Branile, potom od Ljubivoja Rušumovića. Domovina se brani rekom i ribom u vodi i visokom tankom strekom što rastu u slobodi. Domovina se brani cvetom i pčelom na cvetu, makom i suncokretom i pticom u letu. Ovde smo namerno hteli, znači, za naš narod, na našem jeziku da se obratimo i da se zahvalimo normalno svima koji su napravili od ove crkvene opštine ovo što je danas i pogotovo ono, kao što rekoh malo pre u svom govoru, ono što je najvažnije, što bih hteo još jednom da istaknem, to je da smo pored svih stvari koje smo do sada uspešno organizovali, najveću stvar uradili, a to je da smo sačuvali veru, da smo sačuvali naš jezik i da smo našu tradiciju sačuvali. Sa Svete Gore Hilandara i sa srpskih svih oltara molimo te, srpska slavo, pomozi nam, Sveti Savo. A Beograd je ovih dana centar sveta lepote slova. Na inicijativu Udruženja Kultura ćirilice u Etnografskom muzeju otvorena je Međunarodna izložba kaligrafije. Na postavci su prikazani radovi umetnika iz svih krajeva sveta i ovo je samo jedan od povoda da nam u goste dođe predsjednik Udruženja Kultura ćirilice Ivan Stratimirović. Hvala vam lepo što ste gost emisije Srbija na vezi. Dobrodošli. Dobro večer vama, vašim gledalcima. Izložba je otvorena 4. oktobra. Koliko se umetnika predstavlja i iz kojih zemalja nam oni stižu? Sa 4 kontinenta, iz 18 zemalja. Sad ne mogu tačno da vam kažem koliko ima umetnika, ali sigurno jedno 50. iz tih različitih zemalja. Nama je cilj da ovom izložbom, tom vrstom izložbe, napravimo jedan mozaik lepote slova različitih naroda, raznolikih kultura. I ta želja nam se ovde u Etnografskom muzeju sada ostvarila i to može da se vidi, može svak da uživa u lepoti slova različitih naroda, pisama i kultura. I upravo htjedoh da vas pitam, šta prikazuju predstavljeni radovi? Šta sve posetilac može iz njih da vidi i da sazna? Ovo je izložba kaligrafije, krasnopisa, lepote pisma. Kaligrafija koja je ovdje predstavljena, različitih naroda, različitih kultura i različitih pisama, predstavlja i razne stilove koji se razlikuju od jedne kulture do druge. Ali možemo u načelu da kažemo da imamo kaligrafije gdje su neki tekstovi, pesme, mudrosti mudraca starih i novih, verske poruke ispisane lepo i čitljivo. Imamo kaligrafije koje su ukrašene pored samih slova i poruke koja je slovima napisana, ukrašene su nekim drugim motivima. Imamo kaligrafiju koja je već malo modernija i koja prelazi u neku vrstu apstrakcije. To je, kako sami kaligrafi nazivaju, ekspresivna kaligrafija, gdje nije pažnja i trud kaligrafa usmeren da bude slovo tačno prikazano, nego se tu njegovom zanosu, njegovoj inspiraciji trenutno i pušta na volju. Takih kaligrafija ima kod naših kaligrafa, ali ima i u arapskoj kaligrafiji koje smo vidjeli tamo nekoliko baš takvih primjera. Na primjer, marokanski mladi kaligraf, čiji su radovi bili prošle godine na sajmu knjiga izloženi kad je Maroko bio počasnik Beogradskog sajma knjiga, on je upravo u arapskoj kaligrafiji krenuo tom ekspresivnom kaligrafijom sa fantastičnim bojama, gdje ima neka poruka koja je ispisana, ali je suština njegovog rada je da prikazuje lepotu oblika, a ne samo slovo. Kako su se predstavili naši kaligrafi? Naši kaligrafi su se predstavili upravo u svim tim vidovima. Od doajena naše kaligrafije, profesora Aleksandra Dodiga, koji je njihov učitelj, pa do, recimo, aktuelnog njegovog đaka, bivšeg njegovog studenta, Zorana Ilića, profesora iz Niša, koji je upravo taj koji se posvetio toj ekspresivnoj kaligrafiji i njega posmatrati, to je jedan doživljaj posebne vrste i bit će u subotu u 12 sati u Etnografskom muzeju on sa svojim načinom rada. Njega kad posmatrate, kao da posmatrate neke majstore borilačkih veština, kao da su kate u karateu prikazane. Takvim glasovima, takvim pokretima se on služi da napravi svoju kaligrafiju, da nacrta slovni znak u raznim lepim bojama. I kada smo razgovarali pre nekoliko dana, vi i ja, rekli ste mi da kaligrafija ili ti lepo pisanje nije samo pokret rukom. Dakle, to zahteva niz veština svedene u jednu. To mi govorimo često i to je jako lepo profesor Darko Tanasković na otvaranju upravo uputio na to da se razmišlja o značaju koji lepo pisanje predstavlja ne u obrazovanju dece, i to je važno, ali upravo u tom razvoju umnih sposobnosti, da ta koncentracija, to posvećenje, umno posvećenje pokretu ruke, praćenje okom šta se dešava, ta povratna informacija, to je jedna, po mojem mišljenju, ja sam inženjer, ja nisam biolog niti pedagog, ali po mojem inženjerskom mišljenju i iskustvu sa svojom decom, pa i sa unucima sada, smatram da je najbolja vežba za razvoj umnih sposobnosti kod deteta, naročito u onom razdoblju kad on posmatra, shvata svet i uči iz sveta. 3. 5. godina, 1. razredi osnovne škole. Tada bi trebalo da se u školi nekoliko časova nedeljno radi lepo pisanje. Upravo radi takvih rezultata vežbe jednog treninga, vijuga i sivih malih ćelija. Treba reći da ova izložba traje do 25. oktobra i da je prate radionice, a vi ste jednu od njih malo pre spomenuli. Pomenuo sam profesora Zorana Ilića u subotu u 12 sati, ali će biti isto tako radionice u petak. Tada će naš kaligraf, gospođa Tanja Janković, da prikazuje upravo njeno iskustvo je veliki rad sa mladima, sa decom. A nadamo se, evo upravo danas su me obavestili da je došla jedna gospođica Vlada, tako je ime, iz Rusije, iz Moskve, dobar kaligraf, njen rad je jedan izložen i ona će narednih dana također da vodi radionicu u Etnografskom muzeju. Vaše udruženje Kultura ćirilice postoji 13 godine i vi ste za to vreme postigli mnogo. Mi vas prepoznajemo po putujućoj izložbi ćirilice. Na šta ste vi sve ponosni za ovo vreme? Pa ponosni smo što postoji naše pismo. Mi smatramo da bez jezika nema naroda niti pisma. Ako izgubimo jezik, da citiramo one reči pripisane Stevanu Nemanji, a iz ustiju ili iz ruke pisano Mileta Medića, može da se izgube tvrdi gradovi i zemlja, ali može da se povrati i povratit će se. Ali ako se izgubi jezik, tu povratka više nema. Upravo zato se mi trudimo da prikazivanjem lepote našeg slova ćiriličnog, da se vidi da ona postoji. I važno vam je da budete u kontaktu sa našom decom i našim ljudima koji žive širom sveta. Do sada smo imali 25 ili 30 nastupa van Srbije. U Srbiji smo imali oko 130, 140 nastupa, već ne mogu da se setim gde smo sve bili. Ali su nam posebno zanimljivi i trudimo se oko ovih nastupa u inostranstvu, pogotovo kad je u pitanju to što mi zovemo putujuća izložba ćirilice, da prikazujemo ćirilicu i kaligrafije i tipografske azbuke i da radimo sa decom, sa našom decom koja žive tamo napolju. Zanima me da li svaki čovek može da savlada veštinu lepog pisanja ili je to uslovljeno samo i isključivo talentom? Ja bih sada citirao navodno što je rekao Nikola Tesla, a nešto slično što je rekao Edison. 1% talenta, 99% rada. Zvuči ohrabrujuće, jer sam pomislila ako je do talenta ja... Svaki može da nauči lepo da piše. Volela. Da. Uskoro počinje sajam knjiga, Beogradski sajam knjiga, i vi ćete svakako učestvovati i ove godine. Na koji način se vi predstavljate u takvom ambijentu? Ja ne znam da li bismo mi uopšte postojali da nema dobre volje i, da kažem, gostoljubivosti sajma knjiga prema našem udruženju, tako da godinama smo mi njihovi gosti. I tamo pokazujemo upravo to što želimo. Lepotu ćirilice i njenu tehnološku upotrebljivost u svim savremenim i medijskim i štamparskim i bilo kakvim drugim tehnologijama. I ove godine ćemo također da nastupimo na sajmu knjiga, to je hala 2, nivo C, to je gornji nivo. Tamo ćemo imati naš prostor, prikazat ćemo kaligrafiju, tipografiju, grafički dizajn, dobit ćemo radove učenika umetničke škole i fakulteta, to će biti također prikazano i imat ćemo i tamo radionice ćirilice i ne samo ćirilice, pošto ćemo imati i strane goste na nekom prostoru koji bude tamo određen. Kada smo već kod stranih gostiju, da li možete da kažete u kojoj se to zemlji na svetu najviše ceni i drži do lepog pisanja kaligrafije? Pa, evo, mi smo imali na otvaranju ove izložbe u Etnografskom muzeju, govorio je i bio je gost njegova ekscelencija gospodin Amr Al Gouili, ambasador Egipta. Meni je ranijih godina jedan od prethodnih ambasadora govorio, kaže, znate, kod nas ustanova koja vodi računa o kaligrafiji je skoro na nivou ministarstva. U arapskim zemljama kaligrafija je nešto što nije samo obično pisanje. To ima daleko, daleko veći značaj. I to se vidi po tome šta oni pokazuju u kaligrafiji, u raznim pravcima. Ali ja moram da svoje divljenje i poštovanje izrazim posebno prema dalekoistočnim zemljama i kulturama. Kina, Japan, Koreja. Mi se trudimo da dobijemo iz tih zemalja radove, savremene radove kaligrafa. Jer ono što je naš osnovni zahtev kad pozivamo kaligrafe, da njihovi radovi budu na nacionalnom pismu i na nacionalnom jeziku. Istočne zemlje, daleko istočne zemlje, kod njih je kaligrafija nešto ne samo crtanje slova. To je jedna duhovna disciplina, to je nešto što teško mi je i da opišem. Zanimljivo je to da veliki kaligrafi dalekoistočnih kultura i zemalja da su ujedno i vrhunski majstori borilačkih veština. Upravo ono što smo malo pregovorili, ta vežba uma za decu. Ljudi do duboke starosti, monasi ili umetnici, kaligrafi ili majstori borilačkih veština, oni se bave kaligrafijom i vrhunski su i dalje, bez obzira na godine, u kvalitetu borilačkih veština i onoga što prikazuju. I evo samo za kraj, s obzirom da negujete ćirilicu, da li i dalje mislite da je ćirilica najveći srpski brend? Mislim, odnosno mislimo, moram to u množini da kažem, jer mi koji se bavimo ti u udruženju i van udruženja, pitaju me ljudi kako da postanu član našeg udruženja. Ja kažem vrlo jednostavno, poželite i tog trenutka ste član našeg udruženja. Mi nemamo ni članske karte, ni članarinu, ali ko želi da nam pomogne na bilo koji način, da bude prisutan gdje smo mi, da nešto uradi, pomogne fizički, materijalno, bilo kako, on je naravno onda član jednog višeg stepena. Mnogo vam hvala što ste bili gost emisije Srbija na vezi. Ovo je tek početak. Ima o čemu da se razgovara sa vama. Nadam se da ćemo se uskoro vidjeti. Ova kuća posvećuje pažnju onome što je značajno za narod. Neguje dobar jezik, poštuje ćirilicu i na tome sam vam ja kao pojedinac i član ovog delić ovog naroda mnogo zahvalan. Hvala vama. A karavan pisaca i poštovalaca pisane reči u čast Lazara Vučkovića krenuo je ove godine 52. put iz Prizrenske bogoslovije. Više u prilogu kolege Vladana Rakića. Pesnički karavan u čast velikokosovskog mentauhijskog pesnika Lazara Vučkovića, sastavljen od vrsnih srpskih pesnika, svoje putešestve započeto u Beogradu otpočeje sa nastupima prvo u Prizrenskoj bogosloviji, da bi zatim dečji pesnici uveselili decu osnovne škole u Orahovcu, a u Gračanici je obznanjeno da je uglednu nagradu Lazar Vučković ove godine, a po 52. put, dobio Milovan Vitezović, predsjednik Udruženja književnika Srbije, koji je bio sprečen da lično primi nagradu, ali se glas i vrednosti njegove poezije daleko dobacuju. Ova poezija vrvi od lirsko-epske raspevanosti, u čijoj srži dominiraju mit i istorija, ali i temelji naše materijalne i duhovne kulture. Na toj njegovoj oštroj liniji rodoljubive poezije duhovne vrednosti su neprolazne. Poslednji nastup srpskih pesnika upriličen je u Kosovskoj Mitrovici, gde je po sistemu ko nas delo krasi sve umila i oplemenila pesma Jefimije Đinović. Vodimo vas ponovo u Ameriku. Humanitarna organizacija Naši Srbi organizovala je u Čikagu takozvano krstarenje s razlogom, jer su prikupljena sredstva za srpske porodice kojima je potrebna pomoć. Predsjednica ove organizacije već godinama pomaže porodicama u Srbiji. Sve je zabeležio Aleksandar Žikić. Predsjednica humanitarne organizacije Naši Srbi Keti Teslov pozvala je sve da daju donacije za određene projekte i familije na pojedinačnim tablama. Ona je inače u junu ove godine dobila orden Svetog Save, koji je u Patrijaršiji u Beogradu uručio lično Patrijarh Irinej. Svi su bili vrlo zadovoljni ovim programom. Ovo je bilo tradicija ranije, sada je nastavljeno. Mislim da je super ideja, mislim da je ljudima zanimljivo. Nešto drugačije. Ima konkretno zašto se skuplja pomoć, što je veoma važno da ljudi znaju gde njihov novac ide. Pitamo Keti Teslov kakvi su njeni utisci, a ona kaže kako vam izgleda, sve je puno. Moram da vam kažem da smo morali čak i da odbijemo jedan broj zainteresovanih. Dodaje da ovakve programe na brodu radili u prošlosti i da ovoga puta imaju izvanredne projekte. Super, odlično sve za naš narod tamo, znaš, uvek to treba i hvala Bogu pa smo zajedno i ovde i treba da budemo zajedno tamo. Dobro, svašta je dobro, hvala. On će biti jako interesantan, stvarno. Mislim i ovako je verovatno interesantan i za ljude i verujem da ovakav koncept pomaže da se ljudi malo više odazovu. Događaj je super, lepo je organizovano i baš je fino što se događa. Bilo je Amerikanaca, kao što su Jeff i Colin, koji kažu da im je privilegija i čast da budu na ovom skupu. Jeff dodaje da nisu Srbi, ali da se osjećaju vrlo bliski srpskoj kulturi i da imaju puno srpskih prijatelja, od kojih su i saznali za krestarenje. Nik je dodao da je hrana sjajna, društvo sjajno i da je ovo fantastičan događaj. Da, rođen u Americi. Šta mi ste u ideji da se pomogne, evo odavde iz Čikaga, da je pomoć za Srbiju? Da, zato smo došli zbog toga. Jeste bili u Srbiji? Jesam, nekoliko puta. Naravno, puno ljudi ima familiju u Srbiji i regionu. A i moje familije sva tamo. Gde su familije naše? Šumadije. Da, moji su pored Beograda. Imam dva brata, žive u Beogradu, ja sam iz zapadne Bosne, iz Glamoča, selo Glavice. Na kraju Keti Teslov je objavila da je ispunjen cilj, za 3 sata skupljeno je $25.000 i pozvala sve na isti ovakav događaj sljedeće godine. Ovo krestarenje ovdje po jezeru Michigan pokazalo je da ljudi mogu dobro da se provedu, a istovremeno da to bude jedno lepo humanitarno večer. Specijalno za RTS iz Čikaga, Aleksandar Žikić. I ovo je kraj. Podsjećam da nas možete pratiti i na društvenim mrežama, YouTube kanalu i na RTS Planeti. Do sljedećeg susreta. Sve najbolje.